Posebna je to čast primiti ljelje u svojemu dvorištu, ugostiti ih, počastiti i biti im domaćin. Kod gazde Mirka ljelje su već 8. puta. Ja mislim da je ipak velika čast da sam počašten, ali pošto je stari običaj, treba ga neko održati, a treba se cijeniti. Naša stara baština je. Drago mu je što ima mladih koji još čuvaju stare običaje. Nekad je bilo to drugačije, ljudi su bili skromni, siromašni, ali su bili vesela duha i vesela srca. Pa su na taj način ipak imali neko zadovoljstvo. Ljelje su posebno odjevene djevojke koje idu selom i posjećuju kuće. U dvorištu pjevaju i plešu. Podijeljene su na kraljice i kraljeve sa sabljama. Ne zna se zapravo pravo porijeklo toga. Bila je kružila nekakva legenda koja govori da su ljelje otjerale Turke, ali i neki stručnjaci koji su proučavali smatraju da od ljelje potječu iz praslavenskih vremena, da su ostatak kulta staroslavenskog boga Peruna, pa da te sablje imaju veze sa samim Perunom gromovnikom, nešto u tom smislu, ali niko točno ne zna čemu one služe. Udri sabljom kralju, udri sabljom kralju ljeljo. Gorjanske ljelje su od 2009. godine na UNESCO-vom popisu nematerijalne svjetske baštine u Europi. Hrvatska je sa tim i sa još 6 kulturnih dobara koji su zaštićeni kad i mi, postala prva zemlja u Europi po brojnosti i 4. u svijetu po brojnosti kulturnih dobara. Znači, ljelje su jedne od rijetkih kulturnih dobara u cijelom svijetu zapravo. Djevojkama je posebna čast biti ljelja. Svakako da je, znači to je jedna velika čast u selu, pogotovo biti kralj. Evo, to je recimo prednost mladih djevojaka koje se još nisu udale. Znači, kad se udam, više ne mogu biti ljelja. Ovako kako je Nikolina danas odjevena, ne odjeva se ni jedan drugi dan. Na sebi imam kapu mušku okićenu cvijećem i koviljama. Zatim imam maramu, dukate i šalange. Ispod marame je oplečak. Zatim dolje imamo podsuknje, suknju i pregač. Na nogama su opančići i bijele čarape. Budući da je Nikolina među ljeljama kraljevima, ona drži sablju. Kraljevi nose sablje, a kraljice, znači one za razliku od nas, nemaju sablje i na glavama nemaju kape, nego nose vjenčiće. I tako nakićena i dobro raspoložena povorka ide od kuće do kuće, pjevajući pjesme prilagođene domaćinu, ovisno je li to veliki gazda ili možda učitelj, liječnik, svećenik ili tu žive brat i sestra. Znači, pjevamo te prilagođene pjesme, otplešemo kolo i to je to. Malo popijemo, domaćin nas počasti, plati nam i tako.